članovi inicijative za slobodnu Palestinu iz Hrvatske su danas ovdje ispred njemačkog veleposlanstva došli rukama i dlanovima obojenim u crveno, simbolizirajući krv nedužnih civila pobijenih u Gazi, muškaraca, žena i djece, starčadi, koja svakoga dana ili preživljava ili strada u uvjetima daleko užasnijim od bilo čega o čemu je neko mogao misliti 8. oktobra prošle godine. Imajući u vidu da njemačka država podržava državu Izrael naoružavanjem i to 10 puta više nego prethodnih godina, imajući u vidu da guši propalestinske prosvjede, smatramo da je krv koju danas simboliziramo i na rukama njemačke države. Povodom tužbe koju je Nikaragva podnijela protiv njemačke države, Nikaragva zapravo tužbom na neki način želi prisiliti Njemačku da prestane sa potporom, posebice u naoružavanju države Izrael, i samim time okonča na taj način počinjenje genocida. Među ostalim, u tužbi se navodi da Njemačka samim time što potpomaže državu Izrael slanjem oružja i sve druge vojne opreme, krši međunarodno humanitarno pravo, krši konvenciju o sprječavanju i kažnjavanju zločina genocida, kao i sve ostale ženevske konvencije, posebice 4. ženevsku konvenciju iz 1949. godine. Znači, umjesto da spriječi genocid, što je dužna po konvencijama, Njemačka zapravo pružanjem potpore ovako opisane potpomaže Izrael u počinjenju genocida i drugih ratnih zločina, posebice kršenju ljudskih prava, posebice napade na civile i na civilnu infrastrukturu. Jedan od ciljeva zapravo ove tužbe je da sud donošenjem privremenih mjera na neki način spriječi Njemačku u daljnjoj potpori Izraelu. Ono što se naša inicijativa nada je da će sud i u ovom predmetu stati na stranu pravde. Nedavno je i UN-ovo vijeće za ljudska prava donijelo rezoluciju u kojoj između ostalog poziva sve države članice da prestanu isporučivati oružje i drugu vojnu opremu državi Izrael, kao i da samim time počnu poštivati međunarodno humanitarno pravo. Naime, vijeće smatra kako upravo države članice koje šalju oružje državi Izrael kao okupacijskoj sili zapravo omogućuju državi Izrael da ona nastavlja sa najgrubljim kršenjem međunarodnog humanitarnog prava, počinjenjem ratnih zločina i drugih ljudskih prava. Ono što je vijeće također posebno naglasilo da države članice moraju nastaviti pružati financijsku potporu, posebice u UN-ovoj agenciji za pružanje pomoći palestinskim izbjeglicama, kao i da nastave pružati humanitarnu pomoć palestinskom narodu. Ono što je jako bitno je da se ovom rezolucijom pokušalo ukazati svim državama članicama UN-a da su dužne poštivati međunarodno humanitarno pravo. Kad bi samo stajale sa strane i ne činile ništa, već bi kršile to humanitarno pravo i sve konvencije. Na ovaj način u kojem one aktivno sudjeluju i isporučuju oružje i drugu vojnu opremu, one zapravo čine i sudionici su u genocidu nad palestinskim narodom zajedno sa državom Izrael. Solidariziramo ne samo sa narodom Gaze i ne samo sa svima koji se protive ratu i okupaciji u Izraelu, već i sa propalestinskim glasovima u Njemačkoj, čiji su zapravo njemački, palestinski i židovski glasovi, i smatramo da njemačka država krši slobodu javnog okupljanja, krši slobodu govora i zapravo sprečava svjedočenje o zločinima u Gazi neposrednom zabranom doktoru Gasanu Abu Siti, dakle volonteru u Gazi, čovjeku koji je odnedavna rektor sveučilišta u Glasgowu. Njemu je dakle zabranjen bio ulazak u Njemačku jer bi svjedočio onome što je vidio svojim očima, ne samo u okruženju oko sebe, nego i unutar operacione sale, ako se to uopće može nazvati operacionom salom. I konačno, krikove koje je slušao iz dana u dana, koje smo mi danas ukratko pustili ovdje ispred gluhih zidova njemačkog veleposlanstva.